Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Evo što smo vam pripremili. U Privlaci kod Vinkovaca dogodio se eko-incident. Mještani sumnjaju da je sve posljedica nestručnog tretiranja okolnih njiva u vlasništvu velike kompanije. U BIOS-u predstavljen fond namijenjen start-upovima koji nudi sufinanciranje u iznosu od 30 do 300.000 eura. Studenti na razmjeni iz različitih dijelova svijeta posjetili Osječku tržnicu. Nisu skrivali svoje oduševljenje ponudom proizvoda, ali i međuljudskim odnosima. U Privlaci kod Vinkovaca dogodio se eko-incident, čije su posljedice jasno vidljive na prinosima u vrtovima i na voćkama. Mještani sumnjaju da je sve posljedica nestručnog tretiranja okolnih njiva u vlasništvu velike kompanije. U međuvremenu su na slučaju angažirali poljoprivredne inspektore, službu za zaštitu okoliša te odvjetnika. No teško pridobivaju pomoć u svojoj situaciji i te se pitaju koliko će biti sami jaki u borbi protiv velikih igrača ako se ništa i ne dogodi. Barem žele upozoriti javnost. Jagode koje su upravo počele sazrijevati dobre su samo za baciti u smeće. U ovom dijelu Privlake naime ništa se iz vrtova ne jede već danima. Tako glasi i preporuka koju su mještani dobili. Sve upućuje na to da je sušenje drveća i pojava fleka na povrću posljedica širenja jakog herbicida uslijed nestručnog tretiranja obližnje njive suncokreta u vlasništvu velikog koncerna. Sjećam se tog dana kad je bio tretiran suncokret, vjetar je bio popriličan, a šprica koja je to radila je bila bez zaštitnog jastuka, znači onaj koji usmjerava otrov dole, da mu ne da ide da se širi. A inače, kad je vjetar jak, trebala bi rata šprica sa tom zaštitom. I po tim elementima vi nemate sumnju u to da se ovdje radi u ekološkom incidentu? Apsolutno sam uvjeren da je vjetar pospješio da to sredstvo ide prema vrtovima, prema voćnjacima i da je to uzrok toga. Prvih dana ništa im nitko nije rekao. Na biljkama se još nije vidjela šteta pa su ih konzumirali. To da se radi o otrovu kojemu je karenca 70 dana saznali su tek nedavno. Sve smo jeli 10 dana. To su bile prve pričasti, pa supruga krizme, pa to se jelo svaki tjedan nešto. I to sve ljudi jeli, ne samo mi, nego to je velika kuća, jedno 50 ljudi je jelo ove moje salate i koje čega. Vi zapravo sumnjate da se tu dijelom probalo i zataškati, jel? Pa je, totalno, jer čim nisu došli ovdje, nego je načelnik zvao. Načelnik je zvao privatnu tu firmu da dođu uzeti nam uzorke. Jako nas je zabrinulo kad smo saznali da je na ovoj tabli posađen suncokret i da je on tretiran sa navodnim racerom, koja je treća skupina otrova. I on se tretira, znači, dok sjeme još nije poniklo protiv širokolisnog korova. I zato je nas toliko to obuhvatilo, te orahe, šljive, salatu, špinat, sve što ima široki list, on je obuhvatio. I tako šteta i strah bacaju u očaj mještane ovog dijela Privlake. Iz vrtova ništa ne konzumiraju, voćke im se suše, nedozreli plodovi otpadaju, desetljetni orasi koji su tik do sporne njive kao da su spaljeni. Štete su uočljive i u plasteniku s rasadom duhana, od 900 plitica ostala je šaka jada. Ja 13 godina radim duvan, Karmela, ali ja nisam imala ovakvu katastrofu kao sada. Ja sam dan noć u tom plasteniku. To je za mene i za moju obitelj katastrofa. Ne samo ove brige i sikracije dala nikome. Iako smatraju da je sve jasno, Privlačani žele i dokazati da su žrtve eko-incidenta, a ne kasnoga mraza, u što su ih u početku ubjeđivali iz tvrtke u čijem je njiva vlasništvu. Oni kažu da je mraz, ali to mraz nije. Onda bi ošao i krompir, ošla bi bašća i sve bi otišlo. A ovo su orasi baš izgorili, skroz list izgorio. Mještani su se tako organizirali u inicijativu i podnijeli prijavu Ministarstvu poljoprivrede i zaštite okoliša. Ništa, sve legalnim putom, zovite policiju, sanitarnu inspekciju, inspekciju okoliša, da vam se oni jave i policija mora napraviti zapisnik i to sve, i tako je onda i krenulo. Ja sam zvala policiju, oni su došli, uzeli par izjava i onda sam ja normalno podnijela prijavu, obavijestila odvjetnika. Mi smo nadalje obavijestili PIK Vinkovci, koji je sa svojim ljudima izišao na teren i stupio u kontakt sa potencijalno ljudima čiji su vrtovi oštećeni. Dalje, općina Privlaka u prvom redu želi poduzeti mjere koje bi doprinijele zaštiti zdravlja pučanstva ukoliko je ono ugroženo ovim načinom postupanja.
Kako saznajemo, danas je održan prvi pokušaj nagodbe između nadležne tvrtke i opunomoćenog odvjetnika. Traži se oko 7000 kuna odštete po domaćinstvu, a ne postigne li se nagodba, Privlačani najavljuju podizanje sudske tužbe radi naknade štete. Zadnje što će uvenuti je njihov cilj da postignu pravdu, poručili su. Iz Osijeka nam dolaze ljepše vijesti. Već tradicionalni zeleni četvrtak na Osječkoj ekotržnici ovoga puta imao posebne goste. U pratnji gradonačelnika Ivana Vrkića i direktora tržnice Ante Šimića, klupice su obišli studenti na razmjeni, te su podijelili svoja iskustva iz svojih zemalja, a glavna zvijezda ovog zelenog četvrtka bilo je jedno voće. Karakter ovotjednog zelenog četvrtka slobodno bi mogli okarakterizirati kao međunarodni, jer u posjet našem gradu, pa i Osječkoj ekotržnici, stigli su studenti na razmjeni iz najudaljenijih kutaka svijeta. Napravili smo jedan projekt koji se zove Discover Osijek, pomoću kojeg će oni tu slikati Osijek, praviti videe, pisati blogove, objavljivati neke članke i onda će promovirati Osijek kao turističko mjesto. Imamo praktikante iz dvoje iz Indije, jednu iz Portugala, jednu iz Brazila, jednog iz Kanade i jednog iz Kine. Svi su mahom bili oduševljeni viđenim, pa je nužno uslijedila usporedba sa sličnim oblicima trgovine u njihovim zemljama. U predgrađu Otave imamo nešto slično vašoj tržnici, ali ni izbliza ovako veliko. A što se tiče Osijeka, život je potpuno drugačiji i ovdje, doista poseban, a ljudi su puno bliski i vlada jako dobra vibra. U Indiji imamo bazare koji su slični vašoj tržnici, ali na njih ljudi dolaze isključivo trgovati. Nema druženja i ovako pozitivne energije. Kod nas u ponudi nikada nema toliko različitih vrsta voća i povrća i toliko šarenih i različitih boja. Probao sam jedno vaše jelo koje izgleda kao male kobasice. Ne znam točno kako se zove jer moje hrvatski jako loš, ali bilo je jako ukusno. Svake nedjelje održava se slična vrsta trgovine kod nas na Martiniku, ali ovdje svejedno ima voća i povrća koje vidim po prvi put u životu. U Brazilu postoje uzgajivači ekološke hrane, ali vrlo ih je teško naći jer ih nema previše iz jednostavnog razloga što je takva hrana puno skuplja od one proizvedene na konvencionalan način. Hrvatska hrana slična je ukrajinskoj, s tim da vi jedete više salate, što mi se sviđa. Već nekoliko godina živim u Portugalu, gdje se uglavnom jedu riblja jela. Ne samo da je ovo mjesto gdje se trguje, nego ovdje se podučava koja je vrijednost domaće proizvodnje i ono što je najvažnije, na taj način postajemo sve različitiji od trgovačkih centara gdje se samo trguje. Ovdje se, pa ja bih se usudio reći, i na drugačiji način živi. Sve zahvaljujući tržnici, upravi koja izvrsno radi. Moram se zahvaliti gradonačelniku i gradu da su prepoznali naš najveći zapravo problem, problem koji ograničava razvoj tržnice, a to je problem nedostatka parkirnih mjesta. Uskoro ćemo na gradskoj čestici izgraditi novo parkiralište sa 70 parkirnih mjesta u tijeku izrada projekta i negdje u jesen ja se nadam da ćemo povećati dakle broj parkirnih mjesta. Iako je ovaj zeleni četvrtak imao posebne goste, nemojte misliti kako nije imao svoju zvijezdu dana. Ovaj put radilo se o grašku, koji je, vjerovali ili ne, voće i po mnogim nutritivnim vrijednostima povrtnica broj 1. Prije svega on sadrži proteina više nego bilo što koristimo kao voće ili povrće, i taj protein je cjelovit. To znači da može u potpunosti zamijeniti proteine životinjskog porijekla, sadrži sve esencijalne aminokiseline. Pored toga, on je specifičan i po tome što sadrži značajne količine vitamina K. Kao takav, grašak bi trebao biti neizostavan dio prehrane svakog čovjeka, no posebno se preporuča za sportaše, za sve one koji trebaju energiju. A osim toga je čak dokazano i znanstveno da grašak u prehrani značajno može poboljšati stanje kod kroničnih bolesnika koji pate od srčanih oboljenja, visokog krvnog tlaka, naravno kod osteoporoze. Prvi ovogodišnji ekološki uzgojeni grašak na Osječkoj tržnici predstavio Valpovčanin Ivica Černik. Koristimo prirodne pripravke za prihranu i za zaštitu. Razlika u kvaliteti je očigledna, jer je ovo prirodno, ne sadrži nikakve, ajmo reći, otrove u sebi. On je sladak, kad je mlad naročito je sladak. Ivica se voli i poigrati sortama, pa je uz ovaj tradicionalni zeleni uzgojio i ljubičasti grašak,
Stručnjaci nam vele, ljubičasta boja otkriva jaka antioksidativna svojstva, pa tko zna, možda će uskoro ljubičasti grašak pronaći svoje mjesto i na vašem stolu. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije predstavila je u Osijeku projekt poduzetničkog kapitala za inovacije i poduzetništvo. Riječ je o fondu za poticanje ulaganja u kapital u ranoj fazi financiranja, a financiran je zajmom Svjetske banke. Cilj je s 2,5 milijuna eura ojačati sektor takozvanih start-upova. Ova osječka bila je prva radionica na kojoj je okupljenim poduzetnicima predstavljen nov način financiranja njihovih projekata. Naime, u uvodu se moglo čuti kako je Ministarstvo poduzetništva doista žestoko krenulo s natječajima. Riječ je o zajmu koje je uzela hrvatska vlada i zajam iznosi negdje oko 20 milijuna eura. I tih 20 milijuna eura Ministarstvo poduzetništva, to jest kroz HAMAG, želi plasirati start-upovima, novim inovativnim poduzećima i mladim ljudima koji imaju idealne, znači, ideje, svoje projekte, a nemaju ni boniteta ni ekvitija da bi ih izrealizirali. Startupovi moraju imati svoje privatne ulagače spremne uložiti u njihov vlasnički kapital. HAMAG Bicro ulaže zajedno sa privatnim ulagačima na način da većinu potencijalne dobiti od uspješnih ulaganja prepušta privatnim ulagačima. S time se osigurava poticaj privatnim ulagačima da ulažu u hrvatske startupove. Zašto je to važno? To je važno iz više razloga. Osim pristupa kapitalu, privatni ulagači bi trebali osigurati jednu vrstu mentoriranja, jačanja operativnih kapaciteta tih startupova, ali i pronalazak daljnjih rundi financiranja i izlazak na strana tržišta. Privatni ulagač naravno to radi sa ciljem povećanja vrijednosti ulaganja. HAMAG na ovaj način povećava kapital, ali i atraktivnost privatnim ulagačima. Raspon sredstava kreće se od 30 do 300.000 eura. Da bi dobili novac, znači, moraju imati razrađen projekt, moraju imati minimalno jedan razrađeni prototip, znači funkcionalni prototip proizvoda. Znači, ovo nije za tvrtke koje su tek započele poslovanje, ovo za tvrtke koje već imaju razvijen određeni proizvod, žele ga nastaviti razvijati ili žele ga komercijalizirati. Znači, dovršetak razvoja proizvoda i komercijalizacija je u biti namjena ovih sredstava. Riječ je o win-win situaciji, istaknuto je na radionici u BIOS-u. Naime, veća sredstva povećat će izglede za uspješnost projekta poduzetnika, a ostvaren projekt državi osigurava punjenje proračuna. Ovim želimo potaknuti rast bruto društvenog proizvoda, jer u svijetu se pokazuje da venture capital i ovaj model koji je u biti jedinstven i univerzalan na hrvatskom tržištu, za 0,1% investicija povećavaju bruto društveni proizvod između 2 do 4% kojima je u biti neophodan kako bi pokrenuli hrvatsko gospodarstvo. Natječaj je otvoren do 1. rujna, a projekt može trajati najdulje 24 mjeseca. Još se malo vraćamo poljoprivredi. Naime, Međunarodni marš protiv Monsanta Stop GMO, internacionalni prosvjed protiv genetski modificirane hrane bit će održan ove subote u podne u Osijeku i Zagrebu. Osječki prosvjed najavili su predstavnici humanitarno-umjetničkih udruga s ovoga područja. Jasnu poruku Stop GMO ispisali su pokošenom travom u Perivoju Kralja Tomislava slavonsko-baranjski aktivisti protiv genetski modificirane hrane. Pored Slobodne Hrvatske, organizacije osječkog prosvjeda priključile su se udruge Plantaža, Breza, Slama i Auxilium. Cilj prosvjeda, koji će se u isto vrijeme održati u 300 gradova u 41 državi na 6 kontinenata, ukazivanje na opasnost utjecaja velikih svjetskih korporacija koje proizvode genetski modificiranu hranu, među kojima prednjači američka korporacija Monsanto. Pozivamo sve građane i građanke da nam se priključe u subotu u 12 sati na Trgu Ante Starčevića kako bi jednim zajedničkim skupom dali do znanja što zapravo želimo. Ovo nije samo prosvjed protiv Monsanta i ostalih korporacija, to je podrška svim malim poljoprivrednicima da nastave sa uzgojem organske hrane te skretanjem svjesnosti da nalazimo se ipak u Slavoniji i Baranji, jednoj živi Europe. Američka korporacija Monsanto pokušava, nažalost, tiho ući u sve države i najgore je to što potplaćuju moćnike u raznim vladama da bi sa svojim proizvodima ušli na poljoprivredna zemljišta širom svijeta. Koliko su u Hrvatskoj prisutni? U Hrvatskoj od 2003.
govorim za Hrvatsku. Znači, u Hrvatskoj su došli 2003. Potajno, to smo sad iz medija otkrili da su od 2003. godine otvorili poslovnicu u Zagrebu. GMO ne uništava samo zdravlje ljudi i domaću zdravu poljoprivrednu proizvodnju, već i dugoročno uništava sve prirodne resurse, ističu organizatori osječkog prosvjeda. Oko nas su stalno neke kampanje, živite zdravije, bolje, međutim u isto to vremenu niko ne reagira kada nas neko dođe i transparentno nas želi otrovati. Mi moramo dati svoj glas, mi se moramo zalagati za opće dobro, naravno gdje nam je osnova u svemu tome dobrome nego zdrav život. Bojim se, ukoliko građani se ne dignu na noge, da će nam se desiti ista stvar, to je da ćemo postati za 10 godina svjesni da imamo ozbiljan problem koji ozbiljno utječe na naše zdravlje, na naš opstanak, no onda će biti kasno. Stara izreka kaže kako je svaki čovjek zapravo ono što jede. Zato pazite što jedete, te se možete priključiti osječkom maršu protiv genetski modificirane hrane u subotu, točno u podne, na središnjem trgu Ante Starčevića. U nastavku donosimo novosti iz Vukovara. Naime, grad Vukovar i ove godine nastavlja s velikim ulaganjima u poboljšanje prometne infrastrukture. 20 milijuna kuna biće uloženo u izgradnju i sanaciju prometnica i pješačkih staza, a znatno će biti povećan i broj parkirnih mjesta. Za mjesec dana trebali bi biti gotovi radovi u Petrinjskoj ulici koje je obišao zamjenik gradonačelnika Marijan Pavliček. Petrinjska ulica u Vukovaru dobit će potpuno novi izgled. Cijeli posao počeo je prije nešto više od mjesec dana, sada su radovi u završnoj fazi. Kao i prošle godine, ove godine nastavljamo istim tempom. Ovo je osma ulica koju saniramo tijekom ove godine. Petrinjska ulica, dugačka 400 metara, vrijednost investicije 640 tisuća kuna. Rješavamo oborinske odvodnje, horizontalnu i vertikalnu signalizaciju. I vjerujem evo da će radovi u sljedeća dva tjedna biti završeni na zadovoljstvo svih građana ove ulice. Grad Vukovar je ove godine jedno od najvećih gradilišta u Hrvatskoj, a radi se paralelno na nekoliko lokacija. Ovo je dakle osma ulica koju radimo ove godine, već su napravljene ulice Ive Lole Ribara i Trg Matije Gubca. Trenutno se izvode rade osim u Petrinjskoj, Katarine Zrinske i Milke Trine na Lušcu, Stjepana Supanca i Cvjetno naselje na Sajmištu i uskoro kreće Bartola Kašića i spoj Ante Stačić na 12. Darsenika. Nastavak je ovo ubrzanog tempa ulaganja u gradske prometnice još od prošle godine. Znatna sredstva uložit će se u izgradnju i sanaciju prometnica i pješačkih staza. Nastavljamo trend od prošle godine kada smo sanirali 20 ulica, ukupna ulaganja u komunalnu infrastrukturu ove godine će biti 15 milijuna kuna i planiramo obnoviti neki 25 ulica. Realizacija ovih projekata omogućit će i ostvarenje plana gradske uprave za bolji Vukovar. Kompleks zgrada u Županijskoj ulici uz Dunav od sada će biti još uređeniji, a zasluge idu gradskoj upravi, no i samim stanarima. Naime, na njihov zahtjev grad im je donirao trimer i kosilicu kako bi i sami mogli urediti okoliš oko svojih domova. 10. je ovo donacija alata od strane gradske uprave, ovoga puta teška približno 6000 kuna. Okoliš kod vijenca zgrada u Županijskoj ulici uz Dunav u Vukovaru puni zelenila, a vrijedne Vukovarke oko ulaza u zgrade napravile su prave cvjetne oaze. No održavanje okoliša oko zgrada bit će puno lakše nakon što je iz gradske uprave stigla donacija u vidu kosilice i trimera. Ovo je 10. donacija u zadnje dvije godine u vrijednosti od nekih 5,5 tisuća kuna gdje smo evo stanarima donirali kosilicu i trimer kako bi sami pripomogli održavanju svog okoliša i na taj način pridonijeli ljepšem izgledu grada Vukovara, pogotovo radi se o prometnoj ulici i vjerujemo da će uistinu održavati okoliš na ponos sviju nas. Ova donacija dočekana je s velikim odobravanjem jer ovako vrijednu opremu teško da bi mogli sami stanari nabaviti. Pa znači nam puno, s obzirom da naša sredstva su priču je dosta ograničena, a imamo velike popravke na zgradama. Znači, ovo grad što nam je poklonio kosilicu i trimer pomoće nam u održavanju zgrade i ujedno im i zahvaljujem na tome. Josip je predstavnik stanara u ovom svojevrsnom vijencu od 8 zgrada, pa se prvi primio posla, no vjeruje kako će mu u održavanju okoliša pomoći i ostali. U ovom kompleksu grada, znači od tih 8 zgrada imamo negdje otprilike 250 stanova, 260. Međutim, u mojoj zgradi ima 80 stanova i negdje otprilike oko 170 do 180 stanara. Nažalost, i ovaj dio Vukovara bori se sa praznim stanovima, zbog čega oni koji žive u ovom kompleksu imaju velikih problema, ne samo u održavanju površina oko zgrada, nego i u sustavu grijanja. Problem oko stanova je velik. Znači, ti prazni stanovi, sam pogon, hladni pogon tih stanova košta jako puno. Mi imamo problema i sa grijanjem oko tih stvari,
imamo problema i oko čišćenja zgrade. Znači, ne plaća se spremačica koja održava zgradu. Tako da imamo dosta problema, znači oni koji su preuzali stanove, a ne žive u njima, doslovno to nam stvara problem i jednostavno teško održavati zgradu takvom kakva je. Ljepšem izgledu ovog dijela Vukovara doprinjeće i nedavno postavljeni nadzemni spremnici za otpad, što je omogućilo da se maknu neugledni zeleni kontejneri. Sjajne rezultate ostvarili su kadeti i kadetkinja osječkog AK Slavonija Žito na završnici ekipnog prvenstva Hrvatske održanog u Puli. Kadeti su postali ekipni prvaci Hrvatske, dok su kadetkinje osvojile 3. mjesto. Za konačni poredak bodovali su se svi pojedinačni rezultati, pa su osječki kadeti osvojili ukupno 61 bod, 2 više od zagrebačkog Agrama, te 13 bodova više od 3. plasiranog riječkog Kvarnera. U konkurenciji kadetkinja osječanke su skupile 48 bodova, samo pola boda manje od drugoplasirane pulske Istre, dok su prve bile atletičarke zagrebačkog Agrama s 54 boda. Na pulskoj završnici prva mjesta za atletski klub Slavonija Žito osvojili su Ivan Paravac u skoku u vis preskočenih 170 cm, Mate Čivić u bacanju koplja s rezultatom 49,56 m, te muška štafeta 4 puta 100 m. I sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčana razdoblja i povremenu kišu, ponegdje i lokalne pljuskove praćene grmljavinom. Više sunčanih razdoblja očekuje se u drugom dijelu dana. Biće umjerenog, ponegdje na udare i jakog sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje će se temperature kretati od 11 do 14 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 16 i 21 stupnja. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana. Doviđenja!